Drage tragačice, dragi tragači, dobrodošli na još jedan sat hrvatskoga jezika. Za današnji rad treba će ti tvoj udžbenik, Trag u priči, prvi dio, pa te molim da ga pripremiš. Također, pripremi pribor za pisanje i pisanku iz hrvatskoga jezika. Kada god u video lekciji budeš trebao ili trebala nešto zapisati, zaustavi video lekciju dok to radiš, a nakon toga je ponovno pokreni. Na samom početku promotri slova koja se nalaze pred tobom i pokušaj sastaviti riječ od njih. Premjesti ih tako da dobiješ smislenu riječ. Ako ti je potrebna pomoć, reći ću ti da ta riječ počinje slovom k, a završava slovom e. I da je riječ o jednoj kulturnoj ustanovi. Riječ koju tražimo je kazalište. Danas ćemo pročitati tekst pod naslovom U kazalištu. Nalazi se u tvom udžbeniku na 84. stranici, pa ju sada otvori. Također, u svoju pisanku napiši naslov U kazalištu. Sada se udobno smjesti i poslušaj tekst. U kazalištu. Svaki je odlazak u kazalište mala svečanost. Ona počinje mnogo prije odlaska u kazalište, jer nerijetko kupujemo karte nekoliko tjedana ili mjeseci ranije, pretplatom na sve godišnje predstave, ili je riječ o zajedničkom odlasku učenika jedne škole na određenu predstavu, a moguće je kupiti kartu i na dan predstave. Pripreme za kazalište traže potpunu spremnost na uživanje u umjetničkom dijelu, koje obuhvaća mnoga pravila. Nikako ne treba kasniti, jer umanjujete užitak sebi i drugima. Predvidite vrijeme dolaska, kašnjenje tramvaja ili autobusa, ostavljanje kaputa u garderobi. Ugasite mobitel. Za vrijeme pauze, značite da je pauza po sadržaju dijela ili ako se pojačaju svjetla i spusti zastor, možete ostati na svojim mjestima ili prošetati. Kratko zvono, glazbeni odlomak ili prigušenje svjetala znak su početka idućeg čina i vrijeme za povratak na mjesta. Pljeskanje je posebna priča s kojom se susrećemo samo u kazalištu i na koncertima, pa je dobro znati sljedeće. Za svaki slučaj, nemojte prvi početi pljeskati, jer ako još nije kraj čina ili nije gotovo cijelo djelo, bit će nezgodno. Iako na glazbenim predstavama, nakon lijepo otpjevane dionice, publika će sigurno spontano izraziti divljenje. A ne plješćemo, nakon intoniranja himne, kada se dižu zastori. Ako ti se predstava nikako nije svidjela, ne pljeskanjem si izrazio svoje nezadovoljstvo. Možda će biti još nezadovoljnika, pa će ukupan dojam i jačina zvuka biti blijeda. Svakako, izbjegni povike kao što je ua, ua i slično. Nadam se da si pažljivo slušao ili slušala ovaj tekst. Sada zaustavi video lekciju i pročitaj ga još jednom na glas. Nakon toga
ponovno pokreni video lekciju. Napravit ćemo mali kviz o pročitanom tekstu. Krenimo sada na kviz. Nadam se da si spreman ili spremna. Svoje odgovore zapiši u bilježnicu ispod naslova. Ako je tvrdnja točna, zapiši da. Ako je tvrdnja točna, zapiši ne. Krenimo s prvom tvrdnjom. Karte za kazalište se mogu kupiti samo na dan predstave. Nakon sviranja himne ne plješćemo. Nije pristojno kasniti na predstavu. Mobitelom možemo snimati predstavu. Neke predstave imaju pauzu, čiji je kraj označen zvonom. Kada se podižu zastori, tada plješćemo. To je bilo naše posljednje pitanje. Pogledajmo sada kako trebaju izgledati točni odgovori. Nadam se da ti pitanja nisu bila preteška i da si s lakoćom odgovorio ili odgovorila na njih. Karte za kazalište se mogu kupiti samo na dan predstave. Ne. Pročitali smo u tekstu da neki ljudi imaju godišnju pretplatu, da se karte mogu kupiti tjedan dana, dva tjedna ili mjesec dana prije predstave, a ne samo na dan predstave. Nakon sviranja himne ne plješćemo. Da. Nije pristojno kasniti na predstavu. Da. Mobitelom možemo snimati predstavu. Ne. Osim što time ometamo druge i osim što nije pristojno, mobitel je najbolje isključiti za vrijeme trajanja predstave i uopće ga ne koristiti. Neke predstave imaju pauzu ili stanku čiji je kraj označen zvonom. Da. Kada se podižu zastori, tada plješćemo. Ne. Zapisani odgovori u tvojoj bilježnici trebaju izgledati ovako. Usporedi ih i popravi ako je nešto potrebno. Pokušaj sada odgovoriti na pitanja koja se nalaze na 85. stranici udžbenika u zadatku označenom balonom. Zašto je odlazak u kazalište svečanost? Kada i gdje možemo kupiti karte za predstavu? Ako nisi posve siguran ili sigurna u ovaj odgovor, evo ga ovdje. Karte za predstavu možemo kupiti na blagajni kazališta ili putem interneta, a kada ih možemo kupiti? Na dan predstave ili ranije. U kojem je kazalištu bio tvoj razred? Kako ste se odjenuli? Gdje ste odložili jakne i kapute? Koji je bio naslov predstave? Kada je predstava održana? Koliko je trajala? Kako ste izrazili zadovoljstvo predstavom? Znaš li kako se naziva dio kazališta u kojem sjedi publika? Taj dio nazivamo gledalište. A dio kazališta na kojem glumci izvode predstavu
Taj dio se naziva pozornica. Riješimo i prvi zadatak na ovoj stranici. Istraži i napiši adrese na kojima se nalaze kazališta. Na prvoj fotografiji je Hrvatsko narodno kazalište u Zagrebu, a na drugoj Hrvatsko narodno kazalište Ivana Plemenitog Zajca u Rijeci. Pokušaj pronaći adrese ovih ustanova. Rješenja možeš pronaći i ovdje u video lekciji. Pri zapisivanju adresa pripazi na pisanje velikog početnog slova. Hrvatsko narodno kazalište u Zagrebu se nalazi na Trgu Hrvatske Republike 15, 10.000 Zagreb. Adresa Hrvatskog narodnog kazališta Ivana Plemenitog Zajca u Rijeci je Verdijeva ulica BB, što znači bez broja, 51.000 Rijeka. Riješimo i drugi zadatak na ovoj stranici. Pronađi naslove kazališnih predstava ili filmova koji su nastali na temelju književnog djela. Napiši ime književnog djela i filma ili predstave na temelju koje je nastalo. Pokušaj se najprije sam ili sama sjetiti nekog kazališnog djela ili filma nastalog prema književnom djelu. Evo nekoliko prijedloga. Prema književnom djelu Čudnovate zgode Šegrta Hlapića nastao je igrani film Šegrt Hlapić. A prema romanu Vlak u snijegu nastao je istoimeni film Vlak u snijegu. Isto tako, prema dječjim romanima Družba pere kvržice i Duh u močvari nastali su istoimeni igrani filmovi Družba pere kvržice i Duh u močvari. Zadatke na 86. stranici riješi sam ili sama. Istraži kako možeš doći do najbližeg dječjeg kazališta. Gdje se nalazi? Kojim ćeš prijevoznim sredstvom putovati? Koliko će trajati tvoje putovanje? Koju ćeš predstavu gledati? Koliko traje predstava? Kako ćeš se vratiti? Koliko ukupno vremena moraš izdvojiti za odlazak u kazalište? Izračunaj koliko ti je novca potrebno za kazališnu kartu i prijevoz. Ovime smo došli do kraja naše današnje video lekcije. Puno te pozdravljam do sljedećeg susreta. Doviđenja!